Kao i uvijek, moji dragi gledatelji, želimo se liječiti na potpuno prirodan i siguran način, a tako isto vezano za antibiotike. Ukoliko ne želite redovito koristiti antibiotike standardnog tipa koji imaju puno puta veliki broj nuspojava, imamo jako veliki broj prirodnih opcija koje mogu vam pomoći. Danas ću vam govoriti o broj 1 biljci po svim istraživanjima koji je najbolji prirodni antibiotik, a naravno nije jedini. Njih ima više, u drugom dijelu emisije ću vam preporučiti još nekoliko njih koje možete konzumirati i na kraju ću vam dati preporučene dnevne doze ove iznimne biljke. Mi živimo u vremenima kada se apsolutno bespotrebno, enormno piju antibiotici naravno, i puno puta kada vidite kod liječnika imate upalu grla, sinusa, infekcije gornjih dišnih puteva koji su često uzrokovani virusima, vi dobijete antibiotike koji puno puta nikakav utjecaj naravno nemaju na same viruse kojima ste vi zaraženi i puno toga. Problem je kada vi duži vremenski period pijete antibiotike, oni često uspiju dovesti naše tijelo do te perspektive da se počnu u tijelu množiti super sojevi bakterije koje se praktično izuzetno teško uopće liječe. Super sojevi bakterije to su one bakterije koje su bile otporne recimo na antibiotike, pa kasnije to može postati puno veći problem. Ja bih osobno rekao da vi veliku većinu tih problema kada koristite antibiotike možete riješiti na prirodan način, to će vam danas pomoći sa jednom iznimnom biljkom. Postoji jedna savršena biljka koja se naziva Golden Seal ili Hydrastis canadensis ili kanadska žutika, jedna je od najkorisnijih i najljekovitijih biljaka na sjevernoameričkom kontinentu, koja raste na jugoistoku Kanade i istočnim dijelovima Sjedinjenih Američkih Država. Poznata je kao narančasti korijen, žuti korijen i višegodišnja je biljka koja pripada obitelji same ljutike. I što je jako interesantno za nju. Dakle, ona je podrijetlom sa sjevernoameričkog kontinenta i vi nju danas možete bez problema kupiti u formi praha, tableta, tinktura i slično. I po svim istraživanjima ima nevjerojatnu mogućnost uništavanja bakterija u vašem organizmu praktično bez jedne nuspojave. Upotrebljava se kao prirodni antibiotik i često vam je izvanredno kod raznih infekcija. Specijalno infekcija gornjih dišnih puteva poput prehlade i gripe. Iznimno je djelotvorna u uklanjanju sluzi u tijelu koje se nalaze u dišnim putevima, kožnim i reproduktivnim samim sustavima. I vodite mi računa o tome. Praktično daleko najveći uzroci zašto vi konzumirate antibiotike bit će ove infekcije gornjih dišnih puteva. Posljedica onih silnih upala, stvara se kašalj, otežano gutanje, sluz u sinusima, gornjim dišnim putevima. Ovdje vam perfektno, Golden Seal uklanja ovu vrstu perspektive. Isto tako razmišljamo, vrlo je korisna biljka koja se koristi kao pomoć kod infekcije oka, poput konjuktivitisa, kod upale usne šupljine i desni, vaginalnih infekcija, te kod problema sa kožom kao što su ekcemi, dermatitisi i same psorijaze. Nevjerojatno je bitno za reći, čak vi koji imate problema sa kožnim tegobama, ova biljka može značajno pomoći. Njezine dokazane znanstvene blagodati idu za poboljšavanje funkcioniranja vaše jetre. Jer ukoliko već imate masnu jetru ili nekakve napredne bolesti jetre, možete pomoći u detoksikaciji jetre i puno bolje funkcije redovitim konzumiranjem Golden Seala. Kada govorimo o ovoj biljci, možemo reći da čak zaustavlja krvarenje, dezinficira rane izvana, liječi čireve, jača gušteraču, te pomaže čak kod tonzilitisa, čak i mononukleoze. Nježan je laksativ, jača živčani sustav, povećava cirkulacije, čak pomaže kod hemoroida, cistitisa, prostatitisa, herpesa, spolnih bolesti i slično, što je nevjerojatno bitna perspektiva. Golden Seal naravno tu nestaje. Golden Seal ima značajnu mogućnost poboljšavanja vaše probave. Ukoliko imate problema sa napuhanošću, nadutošću, recimo gastritisima, žgarevicom i slistom, vama tu Golden Seal može pomoći. Čim rješavate probavu i ove vrste tegoba, jačate vaš imunitet. Čim vam je jači imunitet, bilo koju bolest potpuno sigurno rješavate ili na puno bolju perspektivu. Kada govorimo o ovom biljci, izvanredno je naravno za jačanje imuniteta,
izvanredna je za infekcije mokraćnog sustava, čak ima antikancerogena svojstva, jer ima jedan sastojak koji se naziva berberin, koji ima prosječnu stopu ubijanja raka čak od 91%, što je super perspektiva. I vi, naravno, sami Golden Seal možete koristiti ukoliko imate problema sa srcem ili recimo visokim krvnim tlakom, potencijal nastana ateroskleroze, recimo krvnih čugurušaka i slično, vam tu Golden Seal može fenomenalno pomoći. Dakle, ukoliko prvi put čujete za ovu biljku, lijepo odite na internet, imate veliki broj internetskih tražilica, kupite ju i odrasle osobe. Ja bih osobno preporučio specijalno kada je sad sezona jesene, zime, prehlade, viroze i gripe, neka vam tu bude pri ruci. I drugi puta kada dobijete, ne znam, visoku temperaturu, pa boli vas grlo, curi vam nos i slično, pokušajte koristiti Golden Seal. Jako lako moguće da će brzo i sigurno pomoći rješavanju vaših problema. Ono što ću vam još preporučiti, i ovo je jako interesantno. Golden Seal je jedna izvanredna biljka, rekli smo, koja se smatra najjačim prirodnim antibiotikom. Međutim, jako blizu gore pod pitanju tih najboljih svjetskih antibiotika, pa čak i antivirusnih i sličnih lijekova, je nešto što se naziva Echinacea. I to će moja duboka preporuka biti svima vama. U kući, a čak možete kupiti dodatke prehrani koji zajedno imaju Golden Seal i Echinaceu. Ove dvije vrste biljaka su nevjerojatni pojačivači vašega imuniteta. Nevjerojatno djeluju protiv bakterija, virusa i svih ovih bolesti koje sam nabrojao. Jeste mi to sad lijepo shvatili? Dakle, Golden Seal i Echinacea su perfektne biljke. Šta će vama još pomoći iz ove perspektive? Dakle, specijalno razmišljate, ukoliko želite imati najbolje prirodne antibiotike, redovito koristite korijen sladića. Aloe vera vam je izvanredna biljka. Isto tako postoji nešto što se naziva ekstra djevičansko kokosovo ulje i ima jedna savršena biljka koja se naziva Astragalus. Astragalus je izvanredni prirodni antibiotik i znate što vam još je izvanredno super? Za ove vrste problema je češnjak. Češnjak svi imate kod kuće i sami dobro znate kada ste prehlađeni, prehlade, viroze, gripe, tu češnjak nevjerojatno pomaže. Dakle, ovo su vam famozni prirodni antibiotici, Golden Seal je najbolji, ali svi od ovih su vam izvanredno dobri. Koliko koristite Golden Seal na dnevnoj bazi? Otprilike preporučene dnevne doze Golden Seala će biti prije svega negdje oko 4 do 6 grama dnevno u obliku tableta ili kapsula, a za tekuće biljne ekstrakte tipična preporučena doza je 2 ml, oko 40 kapi u recimo 200 ml vode 3 do 5 puta dnevno i tu si možete značajno pomoći ovoga tipa. Ovo su moje drage preporuke, ovo su sve što istraživanja govore. Velikom broju vas će ovo pomoći bez jedne moguće nuspojave. Svi moji dragi gledatelji, kako se vi borite protiv prehlada, viroze i gripe? Da li vi imate nekakve prirodne antibiotske pripravke? Komentirajte naravno dolje ispod video zapis. Moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je u prodaji. I svi vi koji želite kupiti knjigu, posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu ili nas kontaktirajte na brojevu telefona koje vidite na ekranu i dobit ćete upute kako kupiti moju prvu knjigu. Jedan izvanredan čaj koji može značajno pojačati učinak onih antibiotika kojih već pijete u organizmu na puno bolju perspektivu. Koji čaj pomaže značajnom ubrzavanju djelovanja antibiotika u tijelu? Pogledajte ovom video zapisu, ovom prozorčiću pored mene. Hvala najljepše što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.